baš posebno se nešto dogovarali, ali najprije bi se zahvalila firmi Čulić, jer pokazuju što u ovim vremenima znači biti društveno odgovorno poduzeće, društveno odgovorna organizacija koja živi svoj grad, koja u tom gradu pronalazi načina da zapravo iskoči iz onog što uobičajeno radi i pokaže sav smisao našeg življenja. A sav smisao našeg življenja je zapravo govoriti o ljudima koji su napravili neki korak više. Meni je čast stvarno danas i kroz ovo par dana upoznala sam, neke ljude sam upoznavala, a neke po prvi put i baš sam nekako ganuta koliko sam čula divnih priča o tim ljudima. Ono što je nekako nam bilo za početak i prva asocijacija je bila ko to čini naš grad na koji način još ljepši. I onda smo pitali tko to u našoj firmi Čistoća radi dugo, predano, s osmijehom i čisti naše ulice. I onda smo došli do imena Anđa Gaurina. Žena koja čisti svaki dan punih 30 godina ulice grada Splita. Ovih dana, ovo neko zadnje razdoblje, čisti kvart Sućidar, ali kako ona kaže, čistila sam od Pazdigrada do Sućidra, čistila sam iza svake ulice i ljudi su mi govorili da to dobro radim. I kaže, to kaže i moj ravnatelj da dobro radim. Tako da danas je s nama i ravnatelj, direktor Čistoće Splita, dakle, gospodin Andrija Čarkušić, koji je jednako tako divne riječi rekao svojoj djelatnici. I ono što je vrlo zanimljivo i možda evo jedna posebnost, da gotovo 70% naših djelatnika koji su u čistoći i čiste naše ulice su iz Potravlja. Vjerovali ili ne, za rubriku vjerovali ili ne, znači iz Potravlja dolazi jedan veliki broj ljudi koji čisti naš grad. Čestitamo našoj Anđi Gaurini koja nije danas tu, ali smo obećali da ćemo biranim riječima govoriti. Tako je, a one birane riječi, ja sam čula da kada Anđa čisti da se može spoda jest, tako su mi rekli, vjerujte, je tako, tako je direktor. I da je ona zaista jedna od onih koja svojim i humorom i komunikacijom uljepšava ovaj grad. Hoćemo mi malo direktora još ispitava. Izvolite, gospodine Čarkušić. Evo, ja bih za početak najprije čestitao svima onima koji su sudjelovali u osmišljavanju ovakve nagrade, prvenstveno Elektrocentru Čulić i svima ostalima. Isto tako mi je drago da vidim da ove sve nagrade stižu u prave ruke, dobivaju ih, znači, pod navodnicima mali ljudi velikoga srca. Također bi se zahvalio u ime Anđe Gaurina koja je bolesna i koja nije mogla doći ovdje. Kao što je Đordana kazala, ona živi u Potravlju, ali i kao što ste vi kazali, znači sa ulica se može jesti nakon njezinog rada. Ona je posljednjih 30 godina u čistoći, inače ima više od 40 godina staža i uvijek je bila sa osmijehom, vedra, dobrog raspoloženja, zanimljiva i zaista nagrada stiže u prave ruke. Ja bih iskoristio priliku i pohvaliti našu predsjednicu žirija. Prije 10 godina smo mi imali jednu vrlo dobru suradnju. Ja sam bio u Gradskom kotaru u Spinu, tako da je predsjednica žirija, sama nagrada za životno djelo govori sve o njoj. Još jednom hvala svima, hvala u ime gospođe Gaurin.